Boh, boh. Odličan. Samo kandidati i ovi ne znam. Da, da, ti u pozini resi kreo. Samo kandidati i ovi ne znam. Samo ti da, ja da. Ajde. Šesto. Evo, možemo, poštovane kolegice i kolege, dobar dan. Može. Evo, vraćam se, gospodine Ante Sanader. Da, sada će pozdravljam i zahvaljujem. Eto, sad dobro. Evo, sve vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem za dolazak vaš ovdje na našu konferenciju. Pozdravljam predsjednika vlade, ministra, naše kandidate, ovdje prisutne i želimo da donesemo bolju konferenciju, da su već u potporu. Zahvaljujem predsjednik vlade evo, za potporu čovjeku koji daje naše kandidatima i da sve ono što je napravilo za Dalmaciju, našu Italiju i Jasli. Jednostavno, mi smo ovdje i gradski odbor i županijski dali najbolje kandidate. Svjesni smo kolika je odgovornost voditi grad koji to nije vođen jedne udruge za humor i zabavu, ozbiljna stvar i kako se HDZ postavi. A ozbiljna je jedna otvorena stranka, znači smo najbolje što imamo. Ovo je Konfucijevo, znači kako to zna i zna da zna sjedite. Ovi naši kandidati znaju i znaju da znaju, dokazali su ih. Sve je životom i radila znaju. I Vice, i Mažanitov, kao što sam pokazali, Vice čovjek koji je i poduzetnik,